Kad najviše trebadoh majku i oca, oni su odlazili na posao, nemoćni u ruke mi davali igračku. Kada kasnije bijah žedan znanja, kao na suđenju ocjene su davali i time davili. Ponekad bih tražio malo pažnje, s nekim progovoriti. Kud su samo svi nestajali, kuda bježali? Nađoh tako druga, što nije loše u knjizi. Kasnije, u postojanju, tražih iskonsko, tražih smisao. Šta će ti to, rekoše, bolje nađi posao. Jer to da postojiš i da si čovjek nije dovoljno. Moraš nešto postati. Kuda i šta ću zbunjen krenem putem ljubavi. Tad su ko mahniti prijetili moralom. Kroz sve to taman nazirah obrise zakona svijeta ovog i tu mi nabaciše okove da se držim karijere. I kad god je pjesnik i tragalac ukazivao na nepravdu, gledaše sivi s podsmijehom, sažaljivo. Kad god se rađala nada, strah je pobjeđivao. I nakon dugih godina lutanja i traganja, čudno gledaše, jer hud nađe zaklon. Skloni se u carstvo sigurnosti, onoga koji pute naše svjedoči. U carstvo sigurnosti jednoga.